vježbe i lijeve i desne noge za skočni zglob, zglob koljena i zglob kuka. Idemo na vježbe širenja nogu u zglobu kuka. Idemo. Stavit noge. Op. Jako, bravo. Prva vježba je obostrana lateralna fleksija uz globu kuka, uz globovima kuka idemo širenje koljena na stranu. Hop, jedan. Bravo, odlično. Jako. Jako. Bravo. Jako, idemo, širi. Bravo. Hajmo, stavi. Skupi koljena. Idemo dva. Jako. Jako širi. Kao što vidimo, nakon mjesec dana vježbi, dobili smo odgovor da pacijent može sam da širi koljena u stranu. Vrati. Evo tri. Bravo. Bravo, odlično. Vrati. Ajmo četiri. Vrati. Ajmo pet. Bravo. Idemo vratit. Sastavi koljena. Ajmo šest. Bravo. Bravo. Odlično. Ajmo. Sastavi. Bravo, idemo jako. Ajmo sedam. Bravo. Vrati. Sastavi jako. Jako guraj. Ajmo osam. Vrati. Ajmo devet. Bravo. Bravo. Vrati. Jako. Ajmo deset. Vrati. Poslije završene vježbe obostrane lateralne fleksije zglobova kuka. Prelazimo na zadnju vježbu. Zadnja vježba nam pokazuje znači prebacivanje koljena sa jedne strane na drugu stranu. U ovom je slučaju desna strana, desni mišić donjeg dijela leđa je malo slabiji, što se i pokazuje i što ćete vidjeti u odnosu na lijevi mišić donjeg dijela leđa. Idemo vratit. Bravo. Ajmo. Poslije malo kraćeg rada vidimo skoro istu aktivnost obostrano, što je jako dobro. Bravo. Ajmo četiri. Jako. Bravo. Ajmo pet. Vrati. Ajmo šest. Bravo. Vrati. Idemo oba strana jako. Sedam. Bravo. Vrati. Ajmo osam. Bravo. Guraj.
Ajmo, 9. Vrati. Ajmo još jedno. 10. Bravo. Sa ovim vježbam, sa ovom vježbom završenosti vježbe za donji dio ekstremiteta i u slučaju nezgode kod paraplegija. Hvala, prijatelj.